govori, a Hrvatska pregovara o krvi i ruševinama, o bolestima i 35 tisuća ljudi za kojima se kocka, javlja urednik Hrvatskog radija Vukovara Siniša Glavašević. Jedna Vukovar i njegovih 35 tisuća ljudi čeka milost i oprost od Zagreba za nešto zašto i nije kriv. Niti jedan grad u Hrvatskog nije dao više za nezavisnost Hrvatske. Niti jedan grad nije sa manjom vojnom silom obranio veću koricu. U ovom trenutku više od 70 tenkova nadire na Vukovar. Heroji ovoga grada potrebni su još neko vrijeme kao živi svjedoci ovoga rata. Hvala Zagreb. Nemojte mi to otjeći. U ovom trenutku ruševine Vukovarske bolnice na koju su već dugo padale granate i mine kriju 450 ranjenika. Ako Vukovar padne i ako njegovo stanovništvo izgine u masakru za koji se pouzdano zna da ga neprijatelj sprema, onda zato krivca treba tražiti prvo u Zagrebu pa tek onda dalje, jer odavde su odaslane mnoge poruke na koje nikada nisu stigli odgovori. Na grad su bacane zapaljive bombe u više navrata, od čega je u samoj bolnici bilo dva požara kod boraca i civila koje je Hrvatska ostavila tako galantno velikosrpskim željama, vlada veliko ogorčenje. Pod stalnim naletima granata i mina i svih sredstava ovdje nema više mjesta nikakvim iluzijama. Bez obzira na sva obećanja, ginu nemilice borci i civili. 450 ranjenika koji su u bolnici izloženi uvjetima liječenja kakve je Europa odaljno zaboravila. Više nema vremena za odluke i zasjedanja. Da je vojna pomoć već u gradu, možda bi bilo prekasno, jer stekavši dobre pozicije, neprijatelj ruši sve pred sobom. Infekcija je već uzela svoj danak, a sanitetske potrebe rastu. Istovremeno neprijatelj koristi sva zabranjena sredstva u želji da pokori grad kojeg nema. Tako se već danima koriste zapaljive bombe i bojni otrovi, a zvjerstva prilikom zarobljavanja, posebice civila, traju već dugo. Zato je nužno da Hrvatska na svojoj najistaknutijoj istočnoj barikadi odmah učini sve da Vukovar dobije tračak svjetlosti makar od Vinkovaca. Gotovo 3 mjeseca odavde su izlazili istovremeno i apeli i ljutnje, činilo se sve da Hrvatska i svijet dobiju pravu sliku stanja kako bi se onemogućilo bespotrebno prolijevanje krvi, ali pravog praktičnog odgovora još nema. Možda će sljedeći sati za 15 tisuća još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji.